preporučit ću vam nešto što ima oznaku SAMe ili S-adenozilmetionin. On je prisutan u svim stanicama našega tijela. Proizvod je aminokiseline koja se naziva metionin. Ključan je za niz procesa u organizmu, specijalno za bolju funkciju jetre, mozga i zglobova. Apsolutno, dakle, kada govorimo o ovome, dakle, vrsti, dakle, nutrijenta koji je, rekli smo, prirodno prisutan u našemu tijelu. Mi sa vremenom, i specijalno što smo stariji, pa onda što pijemo velike količine lijekova, pa što jedemo izuzetno lošu hranu i puno ostalih perspektiva, dakle, utječe da upravo ovaj S-adenozilmetionin, dakle, on ima skraćenicu SAMe, se smanjuje u našem organizmu. Što njegova koncentracija manja, mi smo, dakle, bolesni, imamo veći problema sa samim leđima. I kada govorimo, on je specijalno bitan kod osoba sa depresijom i kroničnom boli. Ključan je za proizvodnju neurotransmitera koji se nazivaju serotonin, melatonin, dopamin i neuroepinefrin. Oni su odgovorni za bolje raspoloženje, osjećaj ugode i reguliraju spavanje. I to je ono što ja jako često viđam u svojoj ordinaciji u radu sa svojim pacijentima. Jer vi puno puta, kada imate problema sa leđima, jako često je to udruženo sa psihološkim problemima. Kada vas bole leđa, specijalno duži vremenski period, ne možete pronaći rješenje, često razvijate i depresiju i kroničan stres, čak i određenu vrstu anksioznosti. Izuzetno u velikom broju slučajeva vi isto tako imate kroničnu nesanicu. I vi kada konzumirate, dakle, dodatak prehrani koji se naziva SAMe, vi liječite psihološki aspekt, liječite nesanicu i liječite bolesne zglobove. I ono što zapravo možete očekivati kada redovito uzimate SAMe, u preporučenim dnevnim dozama, vaši bolovi, vaše otokline, vaša ukočenost u leđima će potpuno prirodno nestajati. Vaš mozak, dakle, naravno puno bolje radi, osjećat ćete se bolje i čak znanstvena istraživanja pokazuju osobe koje imaju problema sa astmom, ova može fenomenalno pomoći. Kada govorimo o samom SAMeu, izvanredno je, dakle, djeluje kao prirodni antidepresiv, prirodno liječi degenerativne promjene zglobova, tako da vam može značajno poboljšati situaciju, dakle, vezano i sa ostalim artrotskim promjenama, što itekako morate razmišljati. I jedan od onih glavnih razloga zašto imate bolesna leđa biti će artrotske promjene. Ali često te artrotske promjene se događaju u zglobovima u našem tijelu, u koljenu, kuku, recimo ručnim zglobovima, i ukoliko ste jedna od tih osoba koji ima i druge tegobe ovoga tipa, a imate bolesne zglobove, vama S-adenozilmetionin može izuzetno pomoći. I kada govorimo o preporuke za doziranje, one se kreću negdje od 400 do 1600 mg dnevno, ovisno o stanju koje se liječi. Ono što ću vam preporučiti je da počnete sa manjom dozom od 400 mg dnevno, a zatim polako povećavate dozu kako ju dobro, naravno, podnosite. Možemo reći da S-adenozilmetionin se treba uzimati na prazan želudac, ali imajte na umu da može djelovati stimulativno, pa razmislite o uzimanju ranije tijekom dana kako vam ne bi, naravno, ometao sami, recimo, san i sličan tipa. Dakle, uzimajte ga na prazan stomak, krećite o manjim preporučenim dnevnim dozama i onda, recimo, svaki tjedan možete pomalo pojačavati. Zadnjih 25 godina i nakon završetka fakulteta liječim pacijente danas iz cijeloga svijeta. Moja osobna specijalnost je da vas putem nutricionizma i prirodnih lijekova preveniram i naučim kako da liječite bilo koju bolest modernog čovjeka. Isto tako, ako ste osoba koja ima problema sa zglobovima, leđima, artritisima, koljena, kukova i sl., onda možete doći u moju ordinaciju gdje ćemo koristiti medicinske metode, fizikalne terapije i rehabilitacije u kombinaciji sa mojim metodama prirodnih liječenja i programima da izliječimo vaše tegobe. Imate dvije mogućnosti kako ja vam mogu pomoći. Prva opcija je da dođete u moju ordinaciju i zato, ukoliko želite, nazovite broj telefona +385 98 91 79 200. Isto tako nas možete kontaktirati putem Vibera ili Whatsappa gdje možete dogovoriti liječenje u ordinaciji. Druga opcija moje pomoći svima vama biti će moje telefonske konsultacije. I zato svi vi koji me sada slušate iz Sjeverne Amerike, Južne Amerike, Europe, Afrike,
Bliskog istoka, Australije ili Azije. Ja vam danas radim sa cijelim svijetom. Možete odmah nazvati moju ordinaciju i dogovoriti moje konzultacije. Ja ću vam drage volje pomoći i naučiti vas kako se putem prirodnih lijekova i nutricionizma liječe vaše bolesti. Isto tako sam autor 3 knjige o nutricionizmu i prirodnim lijekovima. Ove moje 3 knjige vas uče kako da znate sami sebe obraniti od najgorih bolesti modernog čovjeka. Sve ove 3 knjige imate sada odmah kupiti na mojoj službenoj internetskoj stranici mariolab.hr. Sve informacije imate dolje ispod video zapisa. Knjige su prevedene na hrvatski, engleski jezik i na druge jezike. Sve informacije imate na mojoj internetskoj stranici. Iskoristite mogućnost, ja ću vam drage volje pomoći ili u ordinaciji ili putem telefonskih konzultacija iz bilo kojeg kraja svijeta, slobodno mi se javite.